Znam se pred sami, pod samim vrhom Orijena. Ovaj, 10 minuta od izlaska sunca. Ne želim ovdje da čekam ti 10 minuta, idem pa gdje se nađem ovaj, ali bit će jako čist horizont, znači bit će fenomenalni jutarnji izlazak sunca. Vidi sam izlazak sunca. A mi kiru, meni ga top. Ajde, ne bih ovdje čekao 10 minuta ovdje, gdje mi ja nastavno krećem. Trebao bi tu da budem pod samim vrhom, pod sam izlazak kod Munika. Kod starih Munika. Već ovdje, čim sam izašao na ovaj prevo, već mi osjećam dosta hladnije, malo hladnije nego ovaj od sedla.